S Uskrsom se ove godine poklopio i početak ljetnog reda letenja. Stoga možemo reći da je sezona i službeno dobro započela. Mi imamo sada trenutno nepotpune podatke, ali prema njima je bilo na 31.3. 8.500 gostiju, što je čak 68% više nego što je bilo prošle godine u isto doba. Naravno, ove godine je Uskrs nešto ranije i ne možemo baš uspoređivati s onim što će biti nakon dva tjedna. Već tradicionalno najbrojniji su Britanci, a nakon njih tu su Španjolci, Nijemci i Amerikanci. Sudeći prema dosadašnjim podacima, možemo očekivati jako dobru sezonu. Možemo svakako, evo u prva tri mjeseca imali smo ukupno 10% više dolazaka i 9% više noćenja, što je apsolutno izvrstan rezultat. Ako se prisjetimo prošle godine i snimanja filmova, predstavljanja automobilske marke, dakle u kumulativu prva tri mjeseca ipak odličan rezultat. Naravno, tome je pridonio odličan ožujak sa 27% više noćenja. U prva tri mjeseca gosti iz Hrvatske, domaći su naravno bili najbrojniji, a situacija se sada pomalo mijenja u korist ovih nacionalnosti koji inače u Dubrovniku prednjače. Podsjetimo, 2017. godina bila je rekordna kad su u pitanju turistički rezultati. Prvi put je zabilježeno i 4 milijuna noćenja, a prema svemu sudeći ni ova godina neće biti ništa lošija.